premijer jučer bi se trudio napraviti jasnu distinkciju o razmišljanju... Inače, pardon, ovo što ste pitali, dakle, sa tim čašćenjem to je ozbiljni problem. Dakle, moram paziti. Jer vrlo često se događa neugodna situacija da ne žele naplatiti, to si ne mogu priuštiti. Ako je ova cijela priča zbog toga da bi neko vidio da sam mukte pojao salatu od hobotnice, brate, to ne, uopće nije bila riba, to je bilo bulaš neka. Mislim, katastrofa. Kako 16 godina, ovo, tamo nema, pa pola čovječanstva tamo prošlo. Možete... Samo vrlo kratko, dakle, premijer je se jučer jako trudio napraviti jasnu razliku između vašeg stava i njegovog stava kad je problem hrvatskih navijača u Grčkoj. Mislite li zapravo da ona neki način vas isto pokušava uvesti kao aktera u kampanju pa će uslijediti, vidimo... Koju kampanju? Za izbore, super izbor na 2024. U HDZ kaže da se sada ozbiljno bacaju i na to da će se zapravo... Pa je, zato sve izjave daje središnjište HDZ-a, što je ono tipična komunistička navada, ona prljava. Ja sam to kao predsjednik SDP-a izbjegavao. I ako osim na sastancima glavnog odbora, uvodno, nećete vidjeti nigdje da kao predsjednik stranke, a to sam bio i dalje duže nego što sam predsjednik HDZ-a, da sam dok sam bio premijer, dakle o pitanjima vlade i odlukama vlade, onda posljedično i sabora, u kojem kontroliramo većinu, da sam o tome govorio sa logom SDP-a iza sebe. Slušite, to sve sam mogu držati. To nije slučaj. Nećete to naći. Možete naći jedno. Ali to je kod HDZ-a pravilo. Kampanja i laganje i maltretiranje javnosti sa nekakvim rezultatima traje permanentno. Dakle, oni su tu gori od Bandića. A što se tiče super izborne godine, stvari su vrlo jednostavne. Moj utjecaj na to kada će biti izbor je minimum. Kao i svakog predsjednika Republike. Međutim, moja dužnost je da kažem da ću svako odstupanje od nekakvih tvrdih rokova koje smo već u ovoj zemlji praktički počeli živjeti i smatrati standardom, da ću ga smatrati još jednom prevarom. Jer mi smo imali, dakle, skoro 20 godina redovne cikluse izbora. Kao mjesečeve mjene, mogu si prema njima rihtati sad. Tjedan simo, tjedan tamo. Onda se raspao Most i HDZ 2016. Onda se na izbore moralo ići. I tu je ciklus malo poremećen. Išlo se u 9. mjesecu, a ne u 11. Onda je na vlast nekako došao Plenković. I onda je već 2020. godine, opravdavajući to nekakvim potrebama epidemiološke ugroze, izbore pomaknuo ranije jer mu je to odgovaralo. Dakle, to je bilo za sebe, radim za sebe. U srpnju, trebali su biti u 9. mjesecu. Sjećamo li se objašnjenja zašto to nije moglo biti u 9. mjesecu? Nije pasalo njemu. Dakle, to je prvi čovjek koji je to pravilo, to je nekakav ono kodeks civilizacije u Hrvatskoj, prekršio da bi stavio sebi u džep. Figurativno. I sad opet pričamo o tome kad će biti izbori. Zašto ne bi bili u 7. mjesecu, pa prije 4 godine? Šta stoji na putu? Njegovi osobni planovi? Njegova karijerna nastojanja i pregnuća zbog kojih mora držati zatvorena usta kada to hrvatski interes nalaže, da se ne bi zamjerio nekakvoj Ursuli van der Leyen ili Kirijakosu. Razumijete? A ja sam ono, zoveš izbore. To je, ta dva tjedna. Dakle, uopće ljude ne držiš u toj vrsti napetosti. Kao što je HDZ, recimo, radio sa načelnikom glavnog stožera koji je imenovan na 4 godine, Boga. Na 4 godine je imenovan odlukom vrhovnog zapovjednika na prijedlog vlade i nekakav pišljivi ministar HDZ-a, dakle, stvara ono neurozu u vojsci godinu dana i nagovještava implicitno da bi ga mogao probati umiroviti, što ne može po zakonu. To je gangsteraj.